I u 10 sati 26 minuta u nastavku vidjet ćemo što se i kako se, odnosno na koji se način proslavio dan općine Ljubeščica. Ljubeščica u srcu, 3-4 dana, nisam sad točno siguran, ali će kolegica Martina Konjević biti mnogo preciznije, puno više preciznije od mene, jer svašta je bilo, svega od sajma, naravno svečane nezaobilazne sjednice, tijekom koje se prisjetilo što se sve, a učinilo se mnogo u proteklih godinu dana na razvoju infrastrukture same općine. Bilo je tu i gulašijada, bilo je tu i seoskih igara, bilo je tu i zabave i koncerata. Onak zapravo kak se spada i šika, budemo rekli, kada je u pitanju proslava dana općine. No, neću ja, nego će slikom i riječi kolegica Martina Konjević. Već dobro poznata izjava Ljubeščica u srcu moto je pod kojim se na razne načine ove godine obilježavaju dani općine Ljubeščica, a povodom blagdana zaštitnice Ljubeške župe Majke Božje Snježne, a ujedno i dana pobjede i domovinske zahvalnosti. Naglasak ovogodišnje proslave zasigurno je bio na otvorenju protupožarnog centra, modernog objekta koji se prostire na 500 četvornih metara. Vrijednost same investicije iznosi 3,2 milijuna kuna, od čega je Ministarstvo regionalnog razvoja i europskih fondova osiguralo 250.000, Ministarstvo gospodarstva 150.000 kuna, a većinu troškova namirila je općina Ljubeščica iz svog proračuna. Prvenstveno protupožarni centar je za sigurnost naših mještana i vatrogasaca, jer evo mi smo do sad bili na 3 lokacije, znači imamo 3 vozila, sad ćemo imati na jednom mjestu znači i opremu i vozilo, što će sigurno nam biti brža mogućnost reakcije u određenim trenucima, a naravno pored toga jako nam je bitno da zaštitimo i naše poduzetnike, znači jaka je drvna industrija na području općine Ljubice, kamenolom slažita eksploziva, znači ima dosta požarne opasnosti i sigurno je da će svim našim mještanima, ali i tako poduzećima dati jednu sigurnost. Osim vatrogasaca, ovim protupožarnim centrom profitirali su i svi mještani općine Ljubeščica. Imamo jednu funkcionalnu dvoranu, znači koja ima najnovije kinoprojektore, ima sve ono što je potrebno da bi mogli održati razna predavanja. Naravno da ćemo i svečane sjednice i razne manifestacije koje će se održavati povodom dana općine naši mještani moći i udruge koristiti. Novoizgrađeni protupožarni centar poslužio je i da se u njegovim prostorijama održi svečana sjednica općinskog vijeća. Moglo bi se reći da je ona protekla u duhu velikih kapitalnih investicija u vrijednosti od 7,7 milijuna kuna koje su u završnoj fazi. Tako uz protupožarni centar u fazi završetka je rotor koji se nalazi na najfrekventnijem čvorištu na mjestu spoja državne ceste s lokalnom. Tim rotorom nekoliko problema, znači imamo i ulaz u poduzetničku zonu Ljubeščicu, a preko 600 kamiona dnevno ide prema kamenolomu Ljubeščicu. Znači jednim problemom rješavamo i promet i usporavanje prometa, sigurnost svih sudionika, ulaz u poduzetničku zonu i evo znači taj projekt će sigurno opet nam dati mogućnost novih ulagača, ali evo blizu je autocesta, znači za sada će biti ulaz u zonu riješen. Pri kraju je i treća velika investicija u općini Ljubeščica, rekonstrukcija Ljubeškog vodovoda u dužini od 12.500 metara, vrijedna 3,3 milijuna kuna. 1972. je napravljen prvi vodovod, evo 45 godina nakon toga mi smo evo uspjeli 3,3 milijuna kuna uložiti u novi vodovod, što 12.600 metara, daće nam sigurnost da imamo prvenstveno sigurni dotok vode, jer znate sigurna komunalna infrastruktura je temelj ostanka mladih na selu, jer ako nemate kvalitetnu komunalnu infrastrukturu, ko će ostati u mjestima koje nemaju vodu, struju i asfalt. Ovdje općina Ljubeščica ne staje sa svojim ulaganjem. Želja im je dogodine u isto vrijeme otvoriti Ljubeški trg. Imamo spremnu i dokumentaciju, imamo riješeno poduzetničkoj zoni, znači komunalnu infrastrukturu, kanalizacija, pročistač otpadnih voda, 1 milijun eura investicija vrijedna, zamjena 433 lampe energetske učinkovitosti, LED rasvjetom, 500.000 kuna, naš dio 1 milijun fond i 1 milijun trg, znači kad bi iduće godine uspjeli riješiti i otvoriti trg, mi bi bili prezadovoljni. Svečana sjednica ujedno je bila i prigoda da se zaslužnim za promicanje imena općine Ljubeščica dodijele prigodne zahvale i priznanja. Osim svečane sjednice, mještani općine Ljubeščica svoje dane obilježili su i nizom gospodarskih, društvenih, sportskih, zabavnih, glazbenih i kulturno-umjetničkih događanja. Jedan od njih je i tradicionalni Ljubeški sejem, koji je ove godine okupio velik broj udruga i poduzetnika s područja općine Ljubeščica, ali i njihovih gostiju koji su se predstavili svojim proizvodima i aktivnostima. Dobar dio njih bile su udruge. Znači imali smo i dječji vrtić, osnovnu školu, odnosno oni su se predstavili sa svojom zadrugom koja proizvodi med
Imali smo i predstavnike iz srednje škole Novi Marof, oni su također predstavili svoje radove i najavili su znači organizaciju svoje zadruge. Mislim da je to jedna od rijetkih srednjih škola koja uopće ima zadrugu. Predstavil se OPG Pereglin iz Svetog Ivana Zeline, oni se bave sa proizvodnjom, ajmo reći, starih vrsta povrća, voća, sjemenja i oni su došli znači, pokazati i ljudima ponuditi zapravo da kupe isto svoje sjemenje. I ove godine članovi udruge umirovljenika Ljubeščica u suradnji s Kudom Ljuba Voda kod Etno hiže upriličili su jedan dio starinskih običaja, a to su snoboki. Kad su snoboki došli prositi su pucu, mama i tata su imali glavnu riječ, puca nije smjela nike reći, ali ona je samo mogla na kraju reći ali hoće dečka ili neće, a ostalo sve su odradili taj snobok i roditelji. Evo i tako i ove godine na štandu, tamo isto na sajmu Ljubeškom smo se predstavili sa proizvodima kad su pekli naši stari. Tako da orehnjače, makovnjače, štrukli, to je sve starina i evo trudimo se što više da mladima prikažemo te starinske običaje, a ujedno ih pozivamo da sudjeluju sa nama, da prenose onda i dalje onim budućim generacijama. Čuvanje tradicija, ali i privlačenje mladih da se uključe u njegovanje kulturne baštine bio je cilj etno susreta, na kojem su uz domaćine sudjelovali i članovi Kuda Elizabeta iz Jalžabeta te Kuda Donji Vidovec iz Međimurja.